jedna nova vrsta repnjaka iz Jadranskog mora i to je prvi pučinski zooplankton otkriven u Jadranu. Nazvali smo je Raguzina prema Dubrovniku, prema latinskom imenu Dubrovnika Raguza. U početku bih htio malo reći nešto o repnjacima, što su to uopće repnjaci. To su isključivo planktonski organizmi, uglavnom su dvospolni, svi osim samo jedne vrste koja je razvojenoga spola, žive samo u morima i veličine su od 1 mm do 2 cm. Hrane se filtriranjem mora pomoću kućice, što je